Mali medo toni u san, ostavi brige za sutra dan. Spavaj medo, odmori oči, sunce će s jutrom opet doći. Ne znam što se dogodilo. Znam samo da sam čuo bum. I odjednom, kao da je jako zahladilo. A zima još nije stigla. Kad sam čuo taj bum, pao sam s grane. Iskotrljao se kroz suho lišće. Kad sam čuo taj bum, noge su mi počele bježati same od sebe. Trčao sam najbrže što sam mogao, tlo mi je izmicalo pod čapama. Grane su mi šibale po krznu, ali ništa nisam osjećao. Vjeverice su se razbježale po stablima. Mama bi bila ponosna da je vidjela kako sam brzo trčao. Ona je ostala tamo iza mene. Kad sam čuo taj bum, mama je naglo pala na pod. Ljudi su počeli vikati i trčati prema njoj. Da sam ih barem prije vidio. Zarikao sam jednom: mama, idemo natrag. Ali sam već pao u lišće. Možda me nije dobro čula. A onda su mi noge same krenule. I nekako sam stigao do brloga. Ovo je prvi put da sam ga našao sam. Kad sam čuo taj bum, šuma je odjednom promijenila izgled. Više nije izgledala kao sigurno mjesto. Njene boje kao da su izbljedile. Stabla više nisu djelovala kao da čekaju zagrljaj, već kao da mi prijete. I lica ptica dobila su čudne izraze. Od kad sam čuo taj bum, zvuk vjetra više ne zvuči kao pjesma, već samo kao buka. Brlog je veći nego što je ikad bio, ali ne grije kao prije. Suho lišće više ne služi za igru i kotrljanje, već za osluškivanje koraka. Dolazili ljudi po mene. Dolazili mama. Prošle zime imali smo još veći brlog, ali bio i topliji. U njemu su bili mama, dva brata i Iseka. A onda su ljudi počeli krčiti šumu u blizini. Morali smo pobjeći. Nismo još mogli sami hodati za mamom, a nije nas mogla sve ponijeti. Zato sam ja ostao sam s njom. Braća i Seka ostali su spavati u lišću. Još se pitam, zašto mama još nije došla? Možda traži hranu. Zašto je ostala ležati nakon što sam čuo bum? Nadam se da će se brzo vratiti s hranom. Baš sam gladan od trčanja. Pojeo sam neke žireve putem, ali to nije dosta. Zima samo što nije stigla i sve manje hrane. A ja još ne znam tako dobro tražiti hranu kao mama. Ne znam se ni sam čuvati. I brlog je nekako mračan i hladan bez nje. Želim da mama dođe i da sve opet bude kao što je bilo prije nego što sam čuo bum. Još uvijek mi zuju ušima od tog zvuka i hladno mi je iznutra.
čujem neko šuškanje u lišću. Je to ona? A možda su oni ljudi. Možda je vraćaju natrag. A ne. To je samo zalutava lisica. Da je mama sad tu, već bi mi pjevala uspavanku. Zato je sada pijan sam. Ako zaspem, brže će proći vrijeme dok se ona ne vrati. Mali Medo, utoni u san, ostavi brige za sutra dan. Spavaj Medo, odmori oči, sunce će sjutra opet doći. Smeđi medvjed strogo je zaštićena i ugrožena vrsta. U regiji je upravo medvjed uz vuka često žrtva krivolova. Ako medvjedica nastrada, njezina mladunčad teško može preživjeti. Krivolov medvjeda kažnjivo je djelo i ozbiljna je prijetnja cijeloj vrsti, kao i ostalim biljnim i životinjskim vrstama u ekosustavu. Zaustavimo zločine protiv divljih vrsta. WWF, Svjetska organizacija za zaštitu prirode, radi na suzbijanju ovakvih zločina. Za ostale audiodrame i više informacija posjetite www.adria.org.